Dobar dan, nalazim se u Parfoa. Razlog možete da vidite odmah na izlogu. U toku je fantastično sniženje do 50% na apsolutno sve, osim nove kolekcije. Ja sam u Delti, trenutno u Parfoa u Delti, a sniženje je naravno i ovdje u Boski, kao i svim drugim Parfoa radnjama u BiH. Ja ću vam sada otprilike ovako po segmentima pokazati šta je na sniženju, a šta ne, većina radnje jeste. Sve ovo što vidite sa pink oznakama, to su fiksne cijene svih artikala koji se tu nalaze. Toga je jako puno, kao i u pravilu uvijek kad je sniženje, to je ovako naredano sve jedno na drugo i malo je nezgodno baš sve to uhvatiti i meni snimiti, a da vas ne zaboli glava, jer je mene zaboljalo u pokušaju da uslikam fotografije, a vidite zašto, pogotovo kad dođem do narukvica, jer tu je nekih stotinjak narukvica jedna na drugoj složenih, evo to je upravo ovo o čemu govorim. Vidite, toga je tako puno da je nemoguće od ovoga napraviti fotografiju koja bi bila informativna, koja bi za vas imala smisla da vi tu sebi nešto odaberete, pa se nisam mnogo fotografijama ni bavila, nego vam samo snimam eto tu raskoš da vidite kako je toga puno i kako zaista vrijedi doći u Parfoa i iskoristiti ovaj popust. Čini mi se da nikad nije bilo na sniženju ovoliko stvari, ovoliki izbora i cijene su super, to možete da vidite na ovim pločicama sa naznakama. Sad ću se ovako krenuti tu. Ovdje su torbe koje su snižene, naravno i obuća koju vidite dole. Vidite da je toga puno, pa je sad meni teško da idem od jedne do druge, da vam baš svaku pokažem, ali evo nadam se da ćete ovako uspjeti da uočite bar nešto. Kao što rekao, pomješana je nova kolekcija sa sniženjem, pa ću snimiti i taj dio. Ovo sad što snimam, što gledate, je nova kolekcija, kao i ove marame ovdje. Proći ću ovako u krug i ovo je nova kolekcija. Divni safari uzorci. I ovo tu. Ovaj ovdje dio je nova kolekcija. A ovo baš fora izgleda, ovaj hologram. E, a ovo ovdje je sniđena, ova krasna polica. Ove naznake ovdje što vidite, znači to, na toj polici sve košta toliko. Pa čak i ovi divni ruksaci, da, njihova je cijena isto 29,95. Dakle, svi su artikli raspoređeni tako da cijenu vidite na polici i ona važi za sve što se tu nalazi. Lako vam se orijentisati, iste stvari i sa obućom. E sad, ovo je gdje piše od 24,95, to znači da je to najniža cijena, pa da ide prema gore. Ovaj dio ovdje, odjeće je također snižen. Sad ću se zarotirati, ovo ovdje je nova kolekcija kojom sam ja oduševljena. Najviše su mi se dopale ovi mornarske forice. To nema čega nema, naravno, sve je onako u standardnim nijansama. Plavo, crveno i bijelo. I to jako, jako lijepo izgleda. Ovdje je onako nešto bijelo, sedefasto. Krasno. E sad kad sam prošla ovaj prvi dio ovdje, znači sula za desno, sad ću da pređem dalje. Tu je sad malo i gužva, ne znam koliko ću uspjeti da snimim, ali evo, potrudit ću se. Ovdje na kasi imate, a da, pokazat ću vam šta sam za sebe izdvojila, ovu prekrasnu pink torbu. Ona je sad, ja mislim, 39 na sniženju. Bila je 60, sad ja mislim 39. Divna pink torba, ove naušnice, oduševljena sam njima. Obožavam ovo Fatimino oko na Zar. I plava tirkizna, naravno neizbježna za ljeto. I uz one sve plave, crvene, bijele, lijepe stvari koje sam sebi kupila iz onog mornarskog novog asortimana, dodala sam tome i ovu narukvicu. To bi bilo to. Ovo ovdje je također sniženo. Jako puno novčanika i prekrasnih ovih nesesera. I ovih multipraktik ovako. Gdje ima više njih u jednom. Stvarno su super, ovo je moj favorit. Evo ga ovdje i unutra imate ovaj za kartice kao novčaničić, preslatko izgleda. To mi se baš dopada. Evo i ovdje novčanika. A sad ovamo ću se opet malo vratiti unazad da vam pokažem novu kolekciju. Vidite kako je slatko ovo. Pletena torba ima super ovu platnenu ručku. I ova je divna sa školjkicama. I ovdje još neke školjkice, ali u boji zlata. Prelijepo to izgleda. I ovaj ovdje dio je nova kolekcija, pomjerit ću se unazad da vidite. Ovo mi se jako dopada, vidjeli ste ovu torbu kod mene na storiju. Prekrasna mi je, ima mala i ova velika, sve su lijepe.
najbolje kup sve tri, pa okaš sve tri na sebe, nekako su mi najljepše baš tako zajedno. E sad još malo sniženjima se bavimo. Super su cijene, to možete da vidite. Ovi cakeri mi se jako dopadaju. Ovaj crni je baš fora. I ovo ovdje je sniženo. Baš ima jako puno toga. Još jedan dio koji je snižen. Nadam se da uspijevate da uočite tu bilo šta. Sad ću se malo okrenuti unazad. Ovdje su također marame i pojasevi. Također sniženi, tu vidite naznačenu cijenu. Ovo opet nova kolekcija Saint-Tropez. Marame su im prekrasne, tako veliki izbor imaju u ovim novim kolekcijama, stvarno savršeno. Odnosno u ovoj novoj sezoni, a ne novim kolekcijama. E, ovdje su pismo torbice, svečane klač torbe, divan izbor. Ovima sam oduševljena, pogotovo što imaju ovako dvije strane. O, da, i ovo sa ovim perlicama. I ovo je super fora. To su sad ove case torbice. Iza ona divna sedefasta. Krasne su. Sad opet ide malo u krug. Dakle, sve to što ste vidjeli osim onoga tamo, to je nova kolekcija, a sve ovo je sniženo. Da, sad ću i to da vam pokažem ovako ćao, izbliza. Ima tu zaista ovaj, i ovih velikih torbi za svaki dan praktičnih cekera. E, i laptop torbe, naravno. Ovo mi se jako dopada. Laptop torbe, akt tašne, kako volite. Vrlo praktične. U Parfoa naravno možete da nađete sve, pa i ove koferčići koje vam sada snimam, putne. Ovdje su divne male torbice i novčanici. I ove isto pisno tašnice sa živopisnim uzorcima. Novčanici. Naravno na samom ulazu kačketići i šeširi. I ovdje ovaj sniženi dio odjeće, to ste već vidjeli. Evo, sad ću se vratiti skroz unazad, da možete otprilike ovako da vidite kako stanje vlada u Parfoa. Vlada odlično stanje, zaista nema čega nema. Evo, ja se nadam da sam ovim videom uspjela da vam prenesem bar dio atmosferi gužve koja se tu nalazi na policama, jer mislim da zaista baš svako može za sebe da nađe nešto što mu treba i da iskoristi ove super snižene cijene. Toliko od mene ovaj put iz Parfoa, slijedi fotogalerija sa mojim favoritima.